Draga djeco, drage mentorice i mentori, dragi roditelji, naša draga Paula me inspirirala s ovim lijepim uvodom da vam ispričam jednu priču kako je nastao taj naš forum prije, kako je ona lijepo rekla, prije nešto više od 10 godišta. A najbolje pokazuje kako mi radimo i kako vas u biti volimo i volimo raditi za vas. Ovaj forum je trajao doslovno 2 dana, jedan za osnovne, drugi za srednje škole, kad je jedna tad mala djevojčica, a dječja gradonačelnica, znači prva među vama, došla k nama i rekla: znate, vi ste neki grad prijatelj djece, ovo vam traje samo 2 dana, ovo treba trajati cijelu godinu. Ja sam je pozvao sutri dan u ured i nakon toga smo tete Paula, Nando Marko, koji vrijedno radi s nama sve ove godine, i još par ljudi koji vole djecu i vole raditi za djecu, odlučili da će to biti cjelogodišnja manifestacija. I jako sam sretan radi toga i mislim da je to najljepša dubrovačka priča, što se mene tiče nešto najbolje i najdraže što u svojoj sam karijeri radio. Ono što mi je drago da smo, evo nakon 2 godine, opet skupa gledamo se uživo, pa mogu reći da je ova korona, koliko nam je god problema zadala, učinila jednu dobru stvar, a ta je prvo da se ovo sve što mi radimo snima. Može nekom izgledati to nevažno, ali su me neki pametni ljudi učinili znati da je to jako važno. A to je da je to dokument vremena, onaj trag u vremenu koje je Paula krasno pjesnički spomenula, i drago mi je da smo od tih dana sve što radimo i sve ono što smo radili, Pauline i Sanjine kolende od 2011. 12. ne znam ni ja sve otkad, i sve forume smo snimili, i to će ostati dokument vremena, odnosno, eto, ponovit ću lijepu pjesničku figuru, trag u vremenu. A najdraže mi je što niste fermali, što ste koroni usprkos i svim problemima koje ste imali nastavili raditi u svojim školama, u svojim radionicama, u svojim klubovima, u svojim udrugama, sa svojim učiteljicama, učiteljima, i hvala vam na tome. A teta Paula, Nando Marko i mi svi drugi nikad se nećemo moliti raditi za vas. Hvala vam lijepo.